Danas govorim o lažima, ali ne o bilo kakvim lažima, već o velikim masnim lažima u koje trebamo nastaviti vjerovati do kraja života samo zato što zvuče dobro. Pa dok su mnogi usredotočeni na potragu za istinom, kroz sljedećih nekoliko minuta provest ću te kroz čudesni svijet iluzije i demagogije koji uredno oblikuju našu percepciju. Zašto pokušavati spoznati prirodu stvarnosti koja je katkad neugodna, kad možemo živjeti u beskrajnom samozavaravanju? Vrijeme liječi sve rane. Rekordno puta ponovljena kolektivna laž koja se pretvorila u svojevrsni verbalni analgetik za smirivanje bolnih emocija. Ipak, kao da je nekome promaknulo napomenuti da vrijeme počinje značajno raditi u našu korist samo ako se kroz njega ozbiljno posvetimo procesuiranju doživljene boli. Jer ako se opiremo stalno iscjeljenju, iz nekog razloga ne možemo otpustiti sram, zamjeranje, krivnju ili negiramo ono što se dogodilo, džaba nam sve vrijeme svijeta. Vjerovati da vrijeme samo po sebi čarobno briše sve traume, jednako je kao i očekivati da isklešemo mišiće gledajući fitness videa na YouTube. Svi smo jednaki. Ova je izjava samo donekle istinita. U jednu ruku istinita je u smislu da svako ljudsko biće ima inherentnu vrijednost čisto zato što postoji. Drugim riječima, moj život nije ništa više ili manje vrijedan od života bilo koje druge živuće osobe. U drugu ruku riječ je o lakomislenoj frazi kojom brojni utopisti i aktivisti najvišeg reda ignoriraju postojanje kompleksnih socijalnih, ekonomskih i inih individualnih razlika koje oblikuju naše živote. Ljudska je vrsta heterogena, a njene su različitosti valjda pozitivna pojava. Ne postoje na svijetu dva čovjeka s istim predispozicijama, dva identična talenta, dvije precrtane osobnosti. Prema tome ne možemo očekivati ni jednake životne ishode. Nastojati izjednačavati različitosti pa nije baš pošteno kao što se predstavlja. Kvote pri zapošljavanju. Umjesto da smo opsjednuti vještački skrojenim kvotama čije je kreiranje duboko vjerujem motivirano dobrim namjerama, konstruktivnije bi bilo navijati da nas se vrednuje po osobnim snagama, ekspertizi, kompetencijama, stupnju angažiranosti, doprinosu. Svima ravnopravne šanse za zaposlenje, bez obzira jesi li muško, žensko, Hrvat, Srbin, gej, straight, pa neka najbolji pobjedi. Ostavi komentar da čujem tvoje mišljenje. Na kraju krajeva, da smo svi isti, pa bili bismo uskraćeni za sve one beskrajne rasprave o tome je li majoneza na pici kulinarski zločin ili gastronomska revolucija. Dovoljni smo sami sebi. Mogu samo i sebi kupiti cvijeće, mogu sebe držati za ruku, mogu se izvesti na večeru, mogu samo i na ples. Sve u svemu to je jedna sjajna vijest jer implicira ako ništa da solidno zarađujem i boli me pipi šta ko o meni misli. Evo prva sam znala otputovati sama, kupiti samo i sebi ruže, izaći sama na večer u klub i fora je to napraviti, pogotovo individualcima koji su spontanije prirode, ne čekaju neki savršen trenutak, ugodno im je u vlastitom društvu i žive u sad i ovdje. Međutim, potenciranju samodostatnosti i forsiranju narativa sama sebi dovoljna nedostaje razumijevanja osnovnih psiholoških potreba svakog pojedinca. Jedna od njih je i potreba za pripadanjem i ljubavlju. Može se biti i samopouzdan i snažan i istovremeno težiti povezanosti s drugima. Pa stvarno, ko bi rekao da su bliski odnosi ključni za naše psihičko zdravlje. Još je tu laži u koje bismo trebali nastaviti vjerovati samo zato što zvuče dobro. Cijeli nas život zasipaju lažima da nam svijet nešto duguje, da je vrijeme novac, da je trava zelenija s druge strane. A ako voliš satiru, psihologiju, stihove i vjeruješ da će nam u godinama koje slijede nešto zdravog razuma ipak ostati, naruči moju zbirku poezije Razmrljane boje nevremena ili snimku satirično-poetskog šova bez lake na jeziku. Link za narudžbu pronađi u opisu profila.